Moje ime je Iva Sušilović i danas smo ovdje zajedno sa kolegom Braslavom Pervanom u ime Filozofskog fakulteta u Osijeku, točnije u ime Odsjeka za psihologiju. Kolegi, meni je ovo već treća godina za redom da sudjelujemo na Tjednu mozga, pa nam je jako drago da smo tu i da ste vi tu u ovolikom broju. Tako da, evo, nadamo se da će vam biti zanimljivo naše današnje predavanje, a koje se tiče socijalne neuroznanosti glazbe. Pa da krenemo. Dakle, kao što znamo, ljudi su po svojoj prirodi socijalna bića i socijalno povezivanje oduvijek imalo jako bitne implikacije za naše preživljavanje, zdravlje i zapravo opću dobrobit, kako fizičku, tako i psihološku. I zapravo evolucijski psiholozi pretpostavljaju da je upravo i glazba jedan od mehanizama koji je doprinosio socijalnom povezivanju naših predaka, te da je zato muzikalnost opstala u populaciji sve do danas. Naravno, kao i većina evolucijskih spoznaja koje imamo, ovo je sve poteklo od Darwina, koji je zapravo prvi uočio kako promjene u tonu glasa mogu utjecati na socijalne interakcije između različitih primata i zapravo je pretpostavio da bi sličan učinak mogao biti prisutan i kod ljudi, odnosno da je glazba i u ljudskoj evoluciji mogla igrati određenu ulogu. Ovu njegovu pretpostavku nakon više od 100 godina malo je proširio i razradio Miller, koji je zapravo pretpostavio da je glazba u prošlosti doprinosila većoj reproduktivnoj uspješnosti naših predaka, odnosno da je muzikalnost signalizirala potencijalnim seksualnim partnerima nekakve poželjne adaptivne karakteristike koje su htjeli prenijeti na svoje potomke, odnosno signalizirala je tipa višu inteligenciju, koordiniranost, snagu, zdravlje i sl. Te zapravo Miller pretpostavlja da je glazba evoluirala procesom spolne selekcije. No, izuzev njene evolucijske pozadine, da bismo stvarno u potpunosti razumjeli socijalnu ulogu koju glazba igra, važno je razumjeti i poznavati neurobiološke mehanizme koji su u podlozi te uloge, a upravo time se bavi jedno vrlo novo područje koje se zove socijalna neuroznanost glazbe. Dakle, ovo područje proučava međuodnos glazbe, ljudskog mozga i određenih socijalnih procesa, te stručnjaci ovog područja ističu nekoliko hormona, neurotransmitera i moždanih područja za koje pretpostavljaju da su uključeni u odnos glazbe i socijalnog povezivanja. Međutim, važno je naglasiti da ovo područje i ovaj termin općenito zapravo i dalje vrlo nov i da se trenutno još nalazi na bazi pretpostavki, te zapravo one tek trebaju provjeriti nekakvim daljnim empirijskim istraživanjima, ali s obzirom na bitne implikacije koje bi spoznanje iz ovog područja mogla imati, ako imat će kolega reći nešto više kasnije, mi smatramo da je stvarno bitno i korisno upoznat širu javnost time, bar u nekim osnovnim glavnim crtama, tako da je to ujedno i cilj našeg predavanja. Pa da krenemo, dakle prvi element koji ovaj model ističe je oksitocin, neuropeptid koji zapravo igra vrlo važnu ulogu u razvoju povjerenja, afiliativnih preferencija te privrženosti kako između roditelja i potomaka, tako i između pojedinaca i drugih njihovih bliskih osoba i u starije dobi, odnosno kasnije u životu. I istraživanja zapravo pokazuju da se oksitocin ne samo oslobađa tijekom slušanja glazbe, nego da dolazi i do povećanja razine oksitocina tijekom određenih grupnih glazbenih aktivnosti, kao što na primjer zborsko pjevanje ili improvizacija. S njime je usko povezan i u mozgu i u području koje zapravo zauzima tamo je i dopamin. Dopamin je naime jako važan u formiranju socijalnih veza zato što na neki način povezuje sustave za nagrađivanje u mozgu sa sustavima koji su bitni za određene socijalne funkcije i samim time doprinosi stvaranju selektivne privrženosti, odnosno između ostalog doprinosi tome da se osjećamo ugodno sa onim ljudima s kojima smo bliski, odnosno kojima smo privrženi. I slično kao i kod oksitocina, istraživanja isto tako pokazuju da i dolazi do povećanih razina dopamina uslijed slušanja i proizvodnje glazbe. Nadalje imamo kortizol koji za razliku od dopamina i oksitocina ovako jedan vrlo nestašan hormon koji se luči u vrijeme kada smo pod nekim stresom i služi nam kako bi se bolje borili protiv tog stresa, međutim u velikim količinama je štetan i ostaje u tijelu dugo vremena, nekakvih 30-40 dana nakon stresnog događaja. Tako da ne valja se previše sekirati, a tu nam pomaže glazba koja može inducirati ove neurokemijske reakcije koje onda mogu za uzrat smanjiti našu percepciju stresa. I istraživanja su pokazala da prilikom grupnog slušanja glazbe i prilikom grupnog pjevanja dolazi do smanjenja razina kortizola u HPA osi, odnosno to je taj kortizolni put koji sadrži hipotalamus, hipofizu i adrenalnu žljezdu iz koje se luči. Također, grupno slušanje glazbe aktivira suplementarno motorno područje i inferiorni frontalni girus u mozgu koji su ovako nekako povezani sa empatičnim ponašanjem, sa prosocijalnim ponašanjem, te tako grupno slušanje i pjevanje i produkcija glazbe povećava empatiju i suradnju i to se očituje u nekim prosocijalnim ponašanjima kao što su smanjenje stereotipiziranja, prihvaćanje drugih, spremnost pomaganju, altruizam i tako dalje.
I da zaključimo, socijalna neuroznanost, glazbe, novo je područje neuroznanosti i više barata nekakvim novim pojmovima i za sad su to više kao neki sklopovi hipoteza koji nisu još skroz potvrđeni, ali za sad se sumnja, odnosno sumnja se na tri glavna, dva neurotransmitera i hormona koji igraju ulogu u povećanju prosocijalnog ponašanja i smanjenju stresa, to su dopamin, oksitocin i kortizol, koji igraju ulogu u našem poimanju glazbe. Najproduktivnije razdoblje za ovo područje je bila pandemija COVID-19, kada su se ekstenzivno provodila istraživanja, gdje se doznalo da čak i kada smo bili fizički odvojeni jedni od drugih, kada bi se zajedno radila ili slušala glazba, recimo putem Zooma ili nekih drugih ovih agencija za video pozive, da bi se mogla smanjiti ta socijalna izolacija i da bi se mogao, ajmo reći tako, zavarati mozak da smo fizički blizu drugim ljudima. Osim te implikacije, postoji i jasna implikacija za recimo muzikoterapiju u grupi ili individualno, budući da se pokazalo da grupno slušanje muzike može smanjiti agresivnost i povećati prosocijalno ponašanje. Ovo je literatura i zahvaljujem vam na pažnju.